Nakon što smo postavili kocku koja će nam poslužiti kao startni objekt iz kojeg ćemo izmodelirati ostatak ovog lika, postavili smo mirror, modifikator koji će zrcaliti, odnosno raditi simetriju ovoga što modeliramo. Kako mi modeliramo desnu stranu, mirror će automatski odrađivati lijevu stranu. Odemo u edit mod, ćemo upaliti i X-ray mod da vidimo što radimo kroz, tako da nam je automatski selektirana jedna stranica kao i druga. Možemo izabrati gornji face, pa ćemo krenuti modelirati prema gore. Uvijek se možemo vratiti u prednji pogled sa tipkom 1 na numeričkoj tastaturi. I sad koristeći standardne tipke koje smo do sada koristili, možemo grab, pa namjestiti otprilike kako izgleda. Znači uvijek se da kasnije to doraditi, bitno je prvo da stvorimo dovoljno geometrije, a onda ćemo ju modificirati i preciznije postavljati. I koristit ćemo samo par tipki. Jedna je E, znači extrude, da izvučemo i stvorimo novu geometriju, pa scale, da otprilike pogodimo i pratimo vanjski rub skice. Znači nije potrebno sad u ovom trenutku točno na piksel to pogoditi, nego je bitno da savladamo postupak. Ponovno, znači tipka E za extrude, scale za skaliramo. Možemo završiti tu do ruku, ovako. Ruke ćemo za sada preskočiti, njih ćemo malo kasnije napraviti. Ostavit ćemo prostor za njih, idemo za sada do vrata samo, znači extrude, scale, extrude, scale. Za sada ćemo tu stati. Ako se zarotiramo vidimo da je sad abnormalno širok ovaj naš lik. Kad pogledamo sa strane vidimo da uopće ne paše, to nas za sada uopće ne treba zabrinjavati, to ćemo kasnije doraditi. Ako nam fali neki od lupova ili nešto, uvijek možemo sa Ctrl R ubaciti gdje nam fali neki dio i kasnije ćemo nastaviti od tog dijela. Opet izabrati face, ovaj tu dolje smo stali, pogled od naprijed i idemo do nogu izmodelirati. Znači opet možemo S, širimo za širinu bokova, extrude, extrude. I sad imamo tu stvar na koju trebamo pripaziti, a to je, znači ako nastavimo izvlačiti samo, bit će nam spojeno. Međutim, to ne želimo jer noge su razdvojene. Znači imamo lijevu i desnu nogu, idu u različitim smjerovima. Da bi razdvojili noge i mogli svaku pojedinačno izvlačiti dalje, sa alatom knife možemo napraviti taj mali razmak između nogu. Znači samo označimo, povučemo crtu gdje je taj razmak i potvrdimo sa tipkom Enter i vidimo da su nastala dva fejsa. Mi ćemo nastaviti izvlačiti ovaj malo udaljeniji. Znači evo sad kad stisnemo ponovno E za extrude, vidimo da imamo taj razmak između nogu i možemo sad svaku nogu pojedinačno izvlačiti. Vidimo opet sa ove strane da imamo cijelo čudo svega, tako da ovo nas očekuje u sljedećem koraku, da sve ove edževe koje smo ovako široko napravili suzimo već na širinu koja nam odgovara, tako da nema potrebe to sad u ovom trenutku raditi. I nastavimo dalje izvlačiti geometriju dok ne dobijemo oblik koji želimo. Kod koljena uvijek, radi kasnije će nam trebati i za animaciju, točno na pregibu koljena ostavimo točno na tom mjestu jedan loop, jer će nam tu trebati geometrije da se može zglob savijati točno tako kako treba. Sad uopće nije bitno ako ovo nije točno najpreciznije, bitno da pregledamo tehniku izrade, a kasnije možemo
Pogotovo imamo prilike popraviti sve te detalje kad budemo podešavali pogled sa strane. Između ostalog ovdje moramo izvući i stopala. Znači sad smo završili dio nogu prema gore, još su nam ostale ruke i glava. Znači možemo glavu krenuti izvlačiti iz vrata. Nije loše pripaziti, znači, na topologiju sad u ovom trenutku, manje popravaka kasnije, da dobimo što jednaki razmak između ovih ekstrudova. Sad isto vidimo da je glava ovdje plosnata, tijelo nam je ovdje pak razvučeno, ništa od toga nas trenutno ne treba opterećivati i imamo prije sada nego što krenemo izvlačiti ruke, jer ruke ekstrudamo u drugom smjeru, pa ćemo srediti sada izgled našeg tog lika na ovom bočnom pogledu, jer vidimo da to sad baš i ne liči tako kako bi trebalo izgledati. Palimo X-ray da vidimo što se događa iza, biramo vertekse, ove točke, i naprosto možemo proći cijeli lik. Znači izaberemo, držimo lijevi gumb i izvučemo jednostavno od tu točku i vučemo ih na, pripazimo naravno da je ovo ravno sa svim prednjim točkama, i označimo jednu po jednu svaki od ovih ekstrudova što je bio i pomičemo ih na mjesta na skici dok ne dobijemo taj oblik kojeg želimo. Možemo ih i više odjednom, znači samo je klik i tipka G na brzinu pomiču to dok ne dobijemo oblik koji želimo. Mogli smo kod onog ekstruda isto prije svakog sljedećeg ekstruda, mogli smo se prebaciti na bočni pogled i popraviti prije nego što napravimo sljedeći ekstrud. Svejedno je, znači stvar je samo koliko ćemo vremena izgubiti dok ne dobijemo oblik koji želimo. Modeliranje likova je poprilično komplicirano, traje dovoljno puno vremena, traje dok se dobiju svi detalji i nemojte očekivati neke rezultate u nekoliko minuta. Da se ovisno o tehnici koju radimo, ako se radi nekakav jednostavni takozvani low poly lik, znači koji ima malo detalja unutra, to se može napraviti u nekakvih 10 minuta, pola sata ako ste se malo uvježbali već. Međutim, kod kompleksnijih fotorealističnih likova potrebni su sati i dani čak dok se izmodelira taj lik da bude zadovoljavajuće kvalitete. Pogotovo dijelovi tijela poput prstiju zahtijevaju popriličnu količinu posla, jer u sljedećim lekcijama gdje ćemo se baviti s animacijom ćemo vidjeti da sve eventualne greške koje smo sad ovdje napravili će nam stvarati poprilične probleme prilikom animacije lika, jer se lik neće gibati kako treba i naravno neće izgledati ni realno ni dobro, i to nas sve baca nekoliko koraka unazad prije nego moramo ponoviti hrpu radnji kako bi dobili točnu geometriju, kako bi animacija mogla dobro funkcionirati. Za početak idemo završiti ovog našeg lika. Kažem sad u ovom trenutku nije nam uopće bitno da je to najljepši lik na svijetu, nego s ovom tehnikom izvlačenja poligona ovdje sad ispod gledamo skicu lika, međutim ovo ispod naravno može biti apsolutno bilo što. Na ovaj način možemo izmodelirati auto, pušku, bilo kakav drugi rekvizit, dio scene ili tako dalje, tako da je tako svejedno o čem se trenutno radi, jer ćemo kasnije isto objasniti drugu tehniku zaglađivanja, pa ćemo onda na taj način moći napraviti i sve
druge dijelove. On sad naravno izgleda čoškasto, za sad nas to ne treba brinut, ćemo uskoro dodati tehniku zaglađivanja toga i sad odaberemo ovaj dio face iz kojeg ćemo modelirati ruke, prebacimo se na pogled od naprijed i ekstrudamo u drugom smjeru ovaj put, dok ne možemo odmah suziti na pogledu sa strane, dok ne dobimo lik koji želimo i ponovno znači imamo extrude, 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 extrude. Ćemo malo i korigirati smjer, znači sa ili rotacijom i grebom. I ovaj put nećemo modelirati prste, nego ćemo naprosto završiti na nekakvoj stiliziranoj šaci i ovaj put znači opet možemo na pogledu sa strane, znači tu ono baš ne daje nam nekakve silne informacije, ne vidimo, trebala bi nam skica koja pokazuje lik od ozgora, tako da ćemo ovaj put, znači selektirat ćemo sa Alt naše lupove i probat ručno podesiti otprilike kako bi ta ruka izgledala. Šaku malo prekrupnu, ali za sada uopće nije bitno, bitno da savladamo tehnike modeliranja. Isto možemo popraviti detalje sa ovaj put na prednjem pogledu, znači sa isto kao što smo malo prije podešavali bočnu stranicu, vidimo simetrija i dalje radi, kako modeliramo jednu stranu, tako se pojavljuje automatski i na drugoj strani. I plus minus imamo osnovni oblik našeg lika postavljen prema skici. Za sad on izgleda nam poprilično čoškasto, znači ovo je osnovni model i u sljedećoj lekciji ćemo pokazati na koji način možemo zagladiti, odnosno promijeniti sjenčanje i putem drugog modifikatora dodati još dodatnu geometriju kako bi ovaj lik bio ipak malo zaglađeniji.